povod je obilježavanje, ne mogu reći da je proslava, volio bi da je proslava 1. marta dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, obilježavanje dakle dana nezavisnosti BiH, odnosno sjećanje na te trenutke slavne, a teške prošlosti, ne samo naše države, nego i nas kao generacije. Udruženje logoraša, odnosno građani Istoca su uputili poziv, naravno, da dođemo ovdje, rado sam se odazvao o tome. Nekako se to poklopilo pored svih onih obaveza koje imate u Sarajevu za u sklopu obilježavanja 1. marta. Evo imamo stolac, onda smo planirali tamo i 2. marta otići u Prijedor, tako da smo nekako obuhvatili, recimo simbolično, sve krajeve Bosne i Hercegovine, kažem krajnje simbolično. Na taj način želi pokazati dakle, da je sve ovo naša država, da nije to samo Sarajevo, nego da ima još mjesta u Bosni i Hercegovini i još ljudi koji se sjećaju i obilježavaju, ponosni su na kraju krajeva na 1. mart 1992. kao dan nezavisnosti. Nažalost, ta zdravstvena ustanova koji paradok životni, koja tragedija od zdravstvene ustanove, tamo gdje se ljudima pomaže, pretvorena je bila u logor, dakle gdje se ljudi maltretiraju, ubijaju, samo zato što se drugačije zovu. Nažalost, Bosna i Hercegovina je puna ovakvih mjesta i ovakvih obilježja. To nam je naša istorija donijela, to nam je naša istorija dala i sad je pravo, znate, umijeće kako izaći iz toga, kako ići ka nekom pomirenju, a ne biti licemjer, ne zaboraviti ono što je bilo, ne zaboraviti istinu, jer jedina istina ta koja nas zapravo može riješiti svih tih naših muka i konflikata koji postoje još danas u glavama dosta ljudi, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regiji.